Evo, draga braća i sestre, veliki događaj za vašu, za našu župu, sakrament krizme. I ja htio bih najprije na početku reći zašto se zapravo krizma je. Kažemo da je to nekako sakrament kršćanske zrelosti i potim se misli temeljno da ono što su vaši roditelji i kumovi činili na krštenju, oni su jamčili za vas, oni su govorili da se odriču sotone, da vjeruju u Boga, da će vam prenositi vjeru, a sada to vi činite odgovorno, svjesno. Vjerujem da to želite se krizmati, da niste prisiljeni, da doista to želite, sami želite surađivati s Božjom milošću. To je vaša odluka da primite Duha Svetoga. Naravno, kad govorimo o zrelosti, onda svi smo svjesni da nije moguće da netko u 16. godini bude zreo duša potpuno. Ni nitko od nas ne može baš reći da je konačno i potpuno zreo. Uvijek smo na putu obraćanja. Čitav život zapravo primjećujemo mnoge svoje nezrelosti i uvijek je potrebno iznova. Tako i u našoj vjeri. Nikada nemamo takvo stanje vjere za koje možemo reći ono je sada potpuno dovoljno i možemo biti mirni. Često se mi znamo prevariti u tome smislu, pa onako biti duboko samouvjereni da smo snažni u vjeri i to je to, možemo s tom svojom vjerom odgovoriti na sva životna pitanja. Ali ipak, dakle, je ovo sakrament zrelosti, sakrament svjedočenja. Znači, vi pozvani ste svjedočiti svoju vjeru. A to se čini na različite načine. Recimo, netko svjedoči vjeru samo time što živi pošteno, recimo. Jedan kršćanin u svom poduzeću živi vjeru ako je pošten u svom poslu, ako je profesionalan. Dakle, na različite načine možemo svjedočiti svoju vjeru. Ali u pozadini svega ne stoji naše svjedočanstvo. I to je vrlo važno razumjeti. U pozadini svega stoji Božje svjedočanstvo. I sakrament krizme je najprije Božje svjedočanstvo. Sam Bog vama želi sada na jedan snažan način posvjedočiti da ste njegova ljubljena djeca. I u tome smislu i ta riječ sakrament potvrde, možemo reći da Bog sada vama na poseban način potvrđuje svoju ljubav. Što čini Duh Sveti u našem životu? Kaže Sveti Pavao da Duh Sveti svjedoči našem duhu da smo ljubljena Božja djeca. I zato Duh Sveti nema alternative. To nitko ne može učiniti nego Duh Sveti. To ne može učiniti niti neka naša snažna pobožnost. Da mi sebi kažemo ja sam ljubljeno Božje dijete i da je to. Razumski to mi možemo reći. I možemo donekle to ali nekada mogu doći takvi događaji života koji dovedu u pitanje tu sigurnost da smo ljubljena Božja djeca. Počnemo ili sumnjati ili ne znam što. Zato je potreban Duh Sveti da on nama iznova u svim trenucima našega života svjedoči da smo ljubljena Božja djeca. I kada dođe bolest, i kada dođe neka patnja, možda kada dođe iskustvo da nas drugi krivo optužuje, da je čitav svijet na neki način protiv nas. Jer svako od nas, Bog nas dovodi puno puta i sami sebe dovedemo u teške situacije. I baš situacije koje mogu dovesti pitanje, tu sigurnost da smo ljubljena Božja. I zato se krizma je, temeljno se zato krizma. Da možemo primiti darove Duha Svetog. Današnja Božja riječ sigurno je govori o pastirima i mi znamo da, i vi to vjerojatno isto vidite, da u crkvi nedostaje svećenika. Žetva je velika, a radnika malo. I to je recimo jedno od tumačenja ovoga evanđelja. Isus kaže stvarno žetva je velika, radnika malo, poslanje je crkve veliko, a mi svećenici ne možemo ni stizati na sva moguća područja koliko nas je zapravo malo, ali u konačnici malo je i ljudi u Hrvatskoj, malo je djece, zato ne možemo očekivati da ćemo imati neki veliki broj svećenika kad je u obiteljima malo djece. To je točno recimo tumačenje. Ali ima nešto što možda se krije u pozadini ove riječi, kad kaže Isus da je žetva je sazrela. Znači plod je već sazreo, vi to znate, neće nitko ići žeti, brati plod, ako još nije sazrio. Dakle, Isus
vidi da je plod sazrio i vrijeme je za žetvu. Ali kako je, u čemu se vidi da je taj plod sazrio? Na početku kaže, sažali mu se na ljudima koje je gledao, jer bijahu izmučeni i ophrvani. To možemo reći da križ u našem životu, životna izmučenost, patnje, bolesti, smrti u obitelji, duboke nutarnje drame, možda netko ima duboke nutarnje tjeskove koje mu nitko živ ne vidi, možeš ih pred svima možda sakriti, ali znaš da u dubini duše postoji nešto zbog čega ipak nisi zadovoljan. I onda Isus kaže, to je plod koji je sazreo. U tome je plod sazreo i zbog toga je vrijeme žetve. To znači da upravo te situacije su privilegirano mjesto za susret Gospodu. Onda, draga braćo i sestre, to je na neki način kršćanstvo. Mi vidimo kad dođu takve muke, kad dođu teška stanja, nije baš da se mi odmah vežemo za Gospodina. Mi prije više se negdje vrtimo oko sebe, zarobimo u sebi, mislimo zašto nam se to događa. Tako. Ova današnja riječ nam baš kaže da kad osjećamo u sebi izmučenost, ophrvanost, kada nam se čini da se čitav život sručio protiv nas, da je to je vrijeme žetve, to znači to je vrijeme u kojem Božja riječ može nama istinski govoriti. To je jedno veliko tajstvo, Onda svi imamo taj iskustvo. Neko možda u ovom trenutku baš ima neko teško unutarnje stanje ili obiteljsko ili tako. Netko možda u ovom trenutku se osjeća zadovoljan, ali duboko poznaje svoju dušu i zna koliko su da upravo velike unutarnje muke gurale prema Gospodinu. Da možemo reći da mi kao kršćani smo pozvani ne prezreti kada smo izmučeni, kada smo ophrvani i kada nam se zapravo čini da ništa nema, da je sve otišlo. I situacije, recimo, kada se čini da nema nekoga pravoga izlaza. To je baš vrijeme žetve, to znači. To je vrijeme u kojem nam Božja riječ može govoriti potpuno drugčije nego nam ikada govori. Dragi moji krizmanici, da vama to želim. Možete ići naprijed u životu sa ovom sigurnošću. Da vas Gospodin pohodi preko događaja vašega života i da vas čeka u svemu onome što ćete živjeti. Ste li imali, sigurno ste imali, makar stariji nekada misle da mlađi možda i nemaju prava iskustva, životnih briga i tereta, ali vi ste sada zapravo u dobi u kojoj sve vrlilo života iz vas kao da puca život, kao da navire sve ono. A s druge strane, ipak i sami znate da je negdje život daleko kad vidite starije, kad vidite roditelje. I onda sve ovo što vi živite ipak je pre važno. I siguran sam, to sam htio reći, siguran sam da svaki od vas ima iskustva neke izmučenosti i ophrvanosti. To može biti bilo što, može biti nekada što vas nitko u obitelji recimo ne razumije. Može biti nekada da podnosite neku poteškoću, nepravdu u školi. Ima toga, tako? Super. I može biti nekada da imate neko stanje u vašoj naravi koje vas isto muči. Recimo, možda netko ima da se nekada ne može nasmijati. To su isto velike muke. Kažem, meni jedna žena, ozbiljna vjernica, zrelih godina, ozbiljna vjernica, koja stvarno svoje situacije rješava s Gospodinom, ali kaže mi ovako jednu riječ. Kaže, ja sebi dnevno nađem koliko god hoćeš razloga da budem zamišljena i tužna. A mislite to isto? Možda to isto može biti jedna ophrvanost, jedna velika izmučenost. I vas, dragi krizmanici, isto to može biti tako, od nekoga možda prevelike brige, što će biti, vidimo neizvjesnosti u društvu i tako. Dalje ovo evanđelje govori nešto isto vrlo važno. U židovstvu je, dakle, bila je
velika stvar biti učenik. Ovi Isusovi učenici, zovemo ih učenici, također apostoli, mi smo svi Hristovi učenici, a velika je stvar bila biti učenik. I onda onaj koji je htio biti, tako se to kaže u židovskoj tradiciji, koji je htio biti mudar učenik, postati mudar čovjek, on je onda tražio mudre rabine, mudre učitelje. I uvijek je učenik birao učitelja. Vjerojatno prema nekoj, recimo tako, i intelektualnoj i naravnoj sklonosti. Onda bi primijetio, to recimo kao netko tko studira, pa onda primijeti i izabrat će toga i toga profesora za diplomski, jer više nekako osjeća u sebi afinitet prema tome. Tako su oni birali svoje učitelje, da bi ih učinili mudrima. I oni su te svoje učitelje jako slijedili. I u gestama su ih čak slijedili. Isus Krist čini nešto potpuno drugčije. To je važno da razumijemo. Kod Isusa Krista učenici njega ne biraju, nego on njih bira. Čak na više mjesta kaže, ne izabraste vi mene, nego sam ja izabrao vas. Tako, dragi moji krizmanici, ovo bih htio i sebi i vama da nosimo u srcu. Da vas Isus Krist izabrao. Ipak vas je izabrao. Nije to tek tako što su mi u Hrvatskoj 90% katolici, što je redovito da mi dođemo na sakrament krizme. Nije to baš da se to pretpostavlja. Makar nekada se to ide i onako horu. Ali u pozadini svega stoji činjenica da vas Isus Krist izabrao. Da on računa na vas. Da on ima svoje poslanje za vas. Ima svoj plan za vas. I onda što Isus Krist daje onima koje je izabrao? Daje im neku moć. To je fascinantno. Zapamtite ste ovo iz Evanđelja koje im je moći dao. Kaže, bolesne liječite, mrtve uskrisujte, trupave čistite, zloduhe izgonite. Besplatno primiste, besplatno dajte. Dakle, ove stvari govori i daje na neki način tu vlast svakome od nas. Mi znamo da postoji jedna posebna vlast crkve koju Bog daje zajednim službenicima, svećenicima. Recimo, nitko te ne može na ovome svijetu odriješiti od grijeha. Možeš se ti pokajati, možeš sebe uvjeriti da to ništa ne znači što si učinio, ali grijeh od grijeha te samo može odriješiti svećenik, nitko drugi. To je milost koju smo primili, dragi braće i sestre. Svećenik kaže, ja te odriješujem, i ono što je odriješeno na zemlji, odriješeno na nebesima. Ti si pred Bogom potpuno odriješen od spona grijeha, od zla koje te pritiče. To je fascinantno. Ali Krist šalje i sve ljude. Tako da svima na neki način daje ovu moć. I onda, kako se ta moć događa u našem životu? Jasno je da možemo na različite načine, ali ja bih samo jedan onako istaknuo. Recimo, bolesne liječiti. To se događa u jednoj obitelji. I u nama samima. Imamo svi neke duhovne bolesti. Možda jedna bolest je kod nekoga, recimo, da ne može oprostiti. Nije to mala stvar. I trudiš se i ne želiš da te to okupira i tako, ali ipak u duše si svjestan, ne možeš. I to postaje, kažu veliki učitelji duhovnog života, mnoge muke u našoj duši nisu niti grijeh, da mi svjesno nešto griješimo, ali postaju bolesti, boli u našoj duši. I da svi imamo bolesti u duši, svi ih imamo. Počevši od onoga koji vam ovo govori. Dakle, svi imamo bolesti u duši. I onda Krist nam kaže da će te bolesti moći biti izliječene. Evo, zanimljivo je da jedna od načina kako će se liječiti je po propovijedanju. To znači, nekada je dovoljno redovito dolaziti na svetu misu, pomalo slušati Božju riječ iz nedjelje u nedjelju, i neke bolesti naše duše same po sebi nestaju. I također, zlodusi, pa svi imamo neke svoje demone koji nas tlače, koji nas muče, nekada i ne znamo. Recimo, nekada imate situaciju da uopće ne znate zašto vam se nešto događa. Ne samo recimo u obitelji ili u nego čak ne znaš uopće zašto ti se nešto događa u duši. Nekad dođe možda neka srditost u duši, opkolite totalno, jednostavno, ili neku osobu ne možeš uopće vidjeti. Nismo ni krivi. I Bog nas ne gleda kao krivce.
nego Bog nas gleda kao zarobljene. To općenito je to se vidi u povijesti spasenja izabranog naroda. Čak i Bog ljude u velikim osobnim grijesima ne gleda primarno kao zločince, nego kao one koji su upali u tlo, koji su zarobljeni. I onda ti zlodusi možemo ih izgoniti. Svatko ih može izgoniti. I zanimljivo je da ih možete izgoniti u obitelji. Ne da vi sačinite nekakve, nemam pojma što, nego recimo jedan muž kad vidi, ne znam, da žena odgovara. A onda muž kaže, pa znaš šta, ne moramo mi spominjati te ljude. I već neki zlodusi se izgode. Ili, ne znam, muž nešto čini, ljud je, ti, ne znam što to. Vas nikoga ne poznam, pa mi je zgodno ovako govoriti, ne bojeći se da ću nekoga prozvati, ali I onda žena kaže svoj mužu, znaš, razumijem, ali evo, možda se bolje malo i boriti, pomučiti, tako da. Evo, i tu se na neki način istjeruju naši demoni. Tako da je predivno to što Gospodin čini u svome svetom duhu. Dragi moji krizmanici, možda sam se sad u ovom dijelu više fokusirao na sve ostale, na roditelji, na vas kumove, ali dragi moji krizmanici, to vama želim da znate, da vi ćete danas primiti nepovratno Duha Svetoga. Kad ulje ide na kožu, ono ide nepovratno, ono ulazi u vaše stanice i više ga ne može nitko izbrisati. Ono je trajno ušlo i u vaše tijelo, u vašu dušu. Sveti sakrament je trajno ušao. Znači vi imate trajno i sigurno imate Duha Svetog prisutnog u vašem tijelu, u vašoj osobi. I onda recimo, čak nekada koji odutate od crkve, ako vam Bog ne padne na pamet, kad dođete u neku muku ili ne znam kako teško stanje, vi možete čak ovako zavapiti. Bože, znam da si prisutan u meni i znam da me čuješ. To nekada može biti sasvim dovoljno. Znam da me čuješ. To po ovom sakramentu primate. Če više nije moguće iščupati, čak što god mi učinimo, nije moguće iščupati tu prisutnost Duha Svetoga iz naše duše. Onda, draga braćo i sestre, za kraj želim još reći jednu riječ koju sam kratko na početku spomenuo. A to je da mi svi smo u ovom trenutku sa svojim životnim situacijama, sa svojim životnim i najdubljim dramama, recimo tako. I svatko od nas nosi sebe, nosi svoj život, nosi svoju povijest. I to negdje možemo nekada onako malo odgurnuti sa strane, ali ne možemo do kraja pobjeći od toga. I pred nama svima stoji jedno pitanje. Ja bih vam postavio ovako jedno pitanje sebi i vama, jer je meni to pitanje kad sam ga čuo pomoglo. A to je pitanje gotovo banalno. Jesi li ti u ovom trenutku zadovoljna osoba? Nemojte odgovoriti, nego pokrenite to kao pitanje u duši. Jesi li u ovom trenutku stvarno zadovoljna osoba? I onda možemo vidjeti koliko zapravo nije baš lako biti potpuno zadovoljna osoba. Ali to Duh Sveti može učiniti s nama. On nas može učiniti i zadovoljnim, usprkos teškoćama, usprkos križu, unutar našeg križa. I to želim reći, on ima svoj posebni, osobni odnos sa svakim od nas. Jel to možda nije tamo? Zapamte da se... Lakše ovdje zapamte neku Sinju tamo i Dobro. Doma, pazi sad ovo. Ti vjeruješ da Bog ljubi sve ljude potpuno, apsolutno, vjeruješ. Tako i tebe ljubi. Ali nikoga na ovom svijetu ne ljubi kao tebe. Nikoga. Bog ni s kim na ovom svijetu nema odnos kao što ima s tobom. I s tobom, i sa mnom, i sa kumom, roditeljem. Ni s kim nema takav odnos. Onda čak možemo reći, i nije to nije hereza, nego to je istina, čak možemo reći da svaki od nas omogućuje Bogu da ljubi kako nikad nije ljubio. Jer Bog nikad nije ljubio kao što ljubi kad ljubite. Kao i roditelj koji ima 4-5 djece, recimo. Svu djecu ljubiš. Kad dođe novo dijete, ti ljubiš opet potpuno.
Ali kao da je došlo nešto skroz drugo, jer je ispred tebe skroz druga osoba. I ta druga osoba zahtijeva potpuno drugčiji odnos. I tako Bog gleda na nas, jer smo potpuno jedincata osoba. Svakoga od nas Bog ljubi potpuno jedinstvenom ljubav. I Duh Sveti će to negdje šaptati našoj duši kad to bude potrebno nam je to nebesa. Evo, draga braća i sestre, da bude iskren, ja ovo govorim da malo sebe ohrabrim, mislim. Doista, jer to nije da se to podrazumijeva da mi ono Bog nas ljubi. Tako, hrabro, Bog nas ljubi, jedincatom jedinstvenom ljubavi i točno pozna, do utančine pozna sve naše potrebe, svaku našu potrebu. Evo onda dođi Duše Sveti da možemo kušati Božju ljubav, ti nam pokazuju sve ono što nam je potrebno za nas u našem životu. Možemo čak reći i zajedno, dođi Duše Sveti. Dođi Duše Sveti.